Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u novu sezonu Presinga. Ja sam vaš domaćin Ilija Jandrić. U tri desetljeća neovisne Hrvatske SDP vlada ukupno 8 godina. Imaju dva predsjednika vlade, Ivicu Račana i Zorana Milanovića. Između te dvije vlade 8 godina bio u oporbi, a sad je u oporbi već 6 godina. I čini se da se socijaldemokrati svih tih zadnjih 6 godina uglavnom bave sami sobom. A to možda objašnjava i činjenicu da im je rejting trenutno upola manji od HDZ-ovog, a sustiglo ih je ili čak i prestiglo Možemo. Dokle tako, o budućnosti socijaldemokracije u Hrvatskoj i ostalim političkim aktualnostima u prvom presingu ove sezone večeras predsjednik SDP-a Peđa Grbin. Dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav cijenjenim gledateljicama i gledateljima N1 televizije. Evo, imali ste team building takozvani u Tuheljskim Toplicama, okupilo se više od 100 SDP-ovaca, što zastupnika, što lokalnih dužnosnika, gradonačelnika, načelnika. Pa evo, odgovorite mi na ovo uvodno pitanje. Zašto se već 6 godina SDP bavi sam sobom, kako za vrijeme Bernardića, tako evo i za ovog vašeg jednogodišnjeg mandata? U Tuhelju smo imali savjetovanje koje smo posvetili lokalnoj samoupravi, jer je ovo godina lokalnih izbora i posvetili smo ga tome kako osigurati da lokalna samouprava u Hrvatskoj bude bolja, ali isto tako da naše kolegice i kolege koji rade odličan posao na lokalnom nivou razmijene iskustvo. Zašto počinjem sa time? Zato što je upravo to, upravo ovo što vam sada govorim i odgovor na pitanje koje ste postavili. Kako da SDP pokušavate postane... dakle ne baviti se više sami sobom, ne, ili što? Ne, potpuno suprotno. Ovo je isto bavljanje samima sobom. Da. Dakle, kada razgovaramo o tome što kolega u Varaždinu radi dobro i kako je u samo 3 mjeseca uspio preokrenuti negativne priče u tom gradu i početi raditi vrlo pozitivne stvari, ili kada kolega Jakšić iz Koprivnice pokaže kako su oni riješili pitanje zbrinjavanja otpadom, onda je to bavljenje samim sobom, jer kolege koji dobro rade posao poučavaju one koji taj posao tek trebaju početi raditi jer su netom izabrani ili se tek sada suočavaju sa problemima s kojima su se njihovi kolege znači, susreli. Dakle, cilj je baviti ove uspješne lokalne. Ne, cilj je baviti se samima sobom, da, ali na jedan drugačiji način. Baviti se samima sa sobom ne podmetanjima jedni drugima, nego učenjem od drugih, učenjem od onih koji su uspješni, razmjenom ideja, razmjenom iskustva i stvaranjem politika koje će odgovoriti na svakodnevne izazove života u Republici Hrvatskoj. Ali evo, i vi kad ste pobijedili, kad ste izabrani prije nešto manje od godinu dana za predsjednika SDP-a, onda ste obećavali da ćete ujediniti stranku, krenuti naprijed. Međutim, podjele postoje. Zašto ste isključili tisuće članova iz stranke? Evo, ako nam možete jednostavno pojasniti. Znam sad, te priče nisu dobro radili u Zagrebu i Slavonskom Brodu, mnogi su sabotirali, ali je li trebali isključiti sve, pa jednu Željku Antunović, koja je to nazvala, da je, citiram, da su članovi stranke vojnici, a da general nikad ne likvidira svoju vojsku? Što se tiče kolegice Antunović, žao mi je zbog toga, ali ona je sama odlučila otići iz stranke, nju nitko nije isključio. Po automatizmu ovog... su svi ne, članovi nije, u Zagrebu. Nije točno, ne. Glavni odbor je donio odluku koja je stupila na snagu 45. Ali da sad ne ulazim u formalnosti. Kolegica Antunović je sama odlučila otići. Dio članova je, nažalost, isključen iz SDP, odnosno prestalo im je članstvo. Zašto? Zato što mi kao ozbiljna politička stranka želimo početi rješavati probleme u ovoj državi, ali da bi mogao rješavati probleme u državi, onda moraš biti spreman rješavati probleme koje imaš na vlastitom kućnom pragu. Ako se godinama, neke stvari i desetljećima nisu rješavale, ako su nažalost u našim bazama postojali nepotpuni upisi, ako neki članovi nisu svoje, nazovimo ih tako jasno, obveze ispunjavali 10 ili više godina, onda je zavaravanje tom brojkom ljudi koji su upisani kao članovi SDP-a bilo u stvari zabijanje glave u pijesak pred problemima. Je li ovo zapravo čistka vaših protivnika ne, političkih? Ne. 2010. godine, kada su bili unazad stranački izbori u Zagrebu, prvi po načelu jedan član, jedan glas, glasovalo je nešto manje od 4000 ljudi. Na izborima koje ste netom spomenuli, na onima na kojima sam ja izabran za predsjednika SDP-a, glasalo je oko 1300 ljudi. Dakle, u 11 godina
broj aktivnih članova SDP-a, sudjelovanje na unutarstranačkim izborima je minimum minimuma stranačke aktivnosti, je pokazalo da se članstvo stvarno osulo i smanjilo na tih 1300 ljudi. Kada pogledamo neke druge podatke, kada pogledamo čak i one upise koji su uvelike bili fiktivni, to se u par godina smanjilo sa 6.500 na 4.500. Mi samo želimo da ono što je upisano u naše baze članova odgovara stvarnom stanju. I naprosto to je ono što se može podvesti pod clean start. Ali da, nije omogućen povratak u članstvo svima koje ste isključili? Dakle, svima onima kod kojih je razlog za isključenje bio formalne prirode, da se radilo o neispunjavanju određenih obveza, kada glavni odbor u subotu definira pravila pod kojima će se te obveze moći ispuniti, bit će otvoren put ulaska u članstvo. Međutim, kada govorimo o onima koji su s jedne strane opstruirali, sabotirali izbore, pa čak i palili svijeće za smrt SDP-a na ulasku u našu stranku, ne mogu naravno svi biti u istom košu. Davor Bernardić je u Tuhelju oštro vas kritizirao, ne samo vas, nego i one koji, kaže, su njega napadali kao bijesni psi, a sada šute kao pudlice. Kako ste doživjeli tu kritiku, s obzirom da je on ovu krizu nazvao najvećom krizom SDP-a u 30 godina, praktično od osnivanja stranke 90. Nemam potrebe sad govoriti kako sam doživio, ali reći ću, svaki član SDP-a ima pravo vidjeti stvari koje se događaju na svoj način i interpretirati ih. I tu ću stati. Kao što ima svaki drugi član, tako ima i kolega Bernardić. No dobro, ali ovo ukazuje, dakle, da i dalje postoji ta podjela u stranci. Pa to nije sporno, ali vjerujte mi, ta podjela je sve manja. Naše savjetovanje u Tuhelju koje smo imali ovog vikenda pokazalo je da velika većina i naših lokalnih dužnosnika i naših nacionalnih dužnosnika, kako onih koji obnašaju javne dužnosti jer su ih građani za to birali, tako i onih koji obnašaju stranačke dužnosti, želi raditi na konkretnim stvarima, a to je ono o čemu sam uvodno govorio. To su stvarni problemi građana Hrvatske i kako ih rješavati. Je li točno da Bernardić u tom, kad je održao taj svoj govor u Tuhelju, jedini nije dobio pljesak nazočnih? Zatvoreni sastanak, to se ne komentira. Dobro, to je procurilo. Ali idemo na ove isključene zastupnike. Rajko Ostojić, Nikša Vukas, Zvane Brumnić i Marina Opačak-Bilić. Što će biti s njima? Ostaju li članovi vašeg saborskog kluba? Odnosno, sad tu postoje razna tumačenja od toga da vi njih ne možete izbaciti jer su već dio kluba, do toga da su oni praktično isključenjem iz stranke ispali iz kluba i da bi morali zatražiti ponovno upis u klub. Što je od toga točno? Točno ono što piše u statutu SDP-a, to je da nezavisni zastupnici, a te kolege prestankom članstva u SDP-u, o čemu smo naravno obavijestili Hrvatski sabor jer je to naša dužnost, mogu postati članovi kluba zastupnika SDP-a ako klub to odluči. Klub će imati sjednicu kroz nekoliko dana prije početka jesenskog zasjedanja sabora, dakle prije sljedeće srijede, i nakon što sjednica kluba završi, mi ćemo obavijestiti javnost koja je bila odluka kluba. Imate li većinu u klubu? Koji je vaš stav? Oni zapravo još nisu ni zatražili članstvo u klubu, jel? Moj stav nije sporan oko toga. Ako se radi o osobama kojima je prestalo članstvo u SDP-u, što da vam više kažem? Dakle, ne vidite ih u klubu? Ne vidim ih u klubu, kao što ih i ne vidim u stranci. Ali to je stvar za raspravu i sve ono što... Što ako većina u klubu bude ih htjela? Ne bavim se hipotetskim pitanjima. Mislim, jeste spremni? Jučer ste mi u saboru zvučali da će biti kako klub odluči. Sad isto govorite. Dakle, čini mi se da ste spremni prihvatiti i volju većine ako ne bude onakav kakva je vaša. Dakle, nemam namjeru komentirati u medijima ono što ću svojim kolegicama i kolegama reći na sjednici kluba, niti imam namjeru prethodno komentirati bilo koju odluku koja još nije donijeta. I tu ću stati. Dakle, imamo sjednicu kluba. No dobro, možete li komentirati kritike na svoj račun koje dobivate? Evo, otvoreno od Davorka Vidovića i od Franka Vidovića, koji vas čak naziva neracionalnim kad je riječ o ovom saborskom klubu. Što se tiče svih tih kritika, svatko je slobodan govoriti više manje što želi, ali isto tako svatko mora razmisliti o tome koje su posljedice tih riječi i na međuljudske odnose i na brojne druge odnose koji postoje u jednom ipak organiziranom sustavu kao što je politička stranka. Međutim, ono što neću činiti je neću se upuštati u javnu polemiku sa svojim kolegicama i kolegama. Mi imamo stranačka tijela na kojima je rasprava otvorena, gdje se nikome ne oduzima riječ, gdje uvijek
uvijek vodim brigu o tome da svatko ima pravo završiti svoju misao i reći ono što ga tišti, tako će biti u ovom slučaju. Imamo naš glavni odbor koji će biti u subotu, imamo sjednicu kluba zastupnika koja će biti početkom sljedećeg tjedna i sve naše polemike i diskusije odvijat će se tamo. Ali nikad ne ostanu zatvoreni, uvijek to procuri u medije. Pa Bože moj! Od ovog ili onoga. Hoćete li primiti neke članove natrag? Evo, Gordan Maras već je najavio da se želi vratiti. Gordan Maras je najavio da se želi vratiti. Mislim da bi bilo logično da danas sutra o tome odluči gradska organizacija kada se ustroji nakon izbora koji su pred nama. Je li točno da zapravo neki članovi koji su sad isključeni imaju ogromne dugove, pa spominje se Nenad Stazić, 40.000 kuna za članarinu? Sada bih mogao reći da mi opća uredba o zaštiti osobnih podataka priječi da govorim. Ne, vi se smijete, ali to je ozbiljna stvar, vi morate znati. Ali evo, ne moramo njega imenom. Ne, ali postoji li uistinu dug nečiji od 40.000 kuna? Moram vam na ovo pitanje odgovoriti, zato što ovo možda se vama čini smiješno, ali meni uopće nije smiješno. Zbog nekih aktivnosti prošlog rukovodstva stranke, SDP se nalazi pod nadzorom Agencije za zaštitu osobnih podataka i to je praktički bila prva stvar s kojom sam se susreo kada sam postao predsjednik. Doslovce izabran sam za vikend, u utorak sam u Nacionalu pročitao da nam kreće postupak sa Agencijom za zaštitu osobnih podataka. Upravo zbog ovakvih stvari to rješavamo, usklađujemo naše postupanje sa zakonom. Ja, to znate, uvodim nultu politiku protiv svih onih koji krše zakon i onda moram krenuti od sebe. Ako neko više nije član, onda mi nemamo ovlast govoriti o nekakvim njegovim dugovima, repovima. Jesu li postojali tako veliki dugovi? Dugova je postojalo, brojni dugovi su veliki. Čak i 40.000 kuna? Dugovi su veliki, da. I tu ću stati. Pa koliko je to godina članarine ako 40.000 kuna je dug? Kod nekih članova koji su bili upisani preko desetljeća utvrdili smo da od svojeg učlanjenja nisu niti jednom platili članarinu, onda smo vidjeli u nekim popisima da su redovito glasali. Mislim, to su stvari, tu se vraćamo na ono što sam vam HDZ govorio. Da im se automatski skida od saborske plaće za stranku? Dakle, trajni nalog ili nešto je vaša volja. Ne mogu ja za vas uvesti trajni nalog, vi morate otići u svoju banku i upisati ga. HDZ je puno discipliniraniji, čini mi se. Ili manje govore o tome. Da. Rejting pada. Niste ga uspjeli podići. Što više, još je niži. Smatrate li se osobno odgovornim za to? Pa mi imamo nekoliko istraživanja javnog mnijenja, po nekima rejting pada, po drugima stagnira. Naravno da nisam zadovoljan niti s jednim ili s drugim, ali ono s čime ipak jesam zadovoljan je činjenica da po zadnjem istraživanju javnog mnijenja koje je objavljeno u nedjelju, da se danas održavaju izbori, Hrvatska bi imala lijevu vladu. Ono s čime ću biti zadovoljan... Kako ste to zaključili? Pa vrlo jednostavno. Pogledajte zbroj dvije najjače lijeve stranke, pogledajte koje stranke prelaze prag i potpuno je jasno da bi SDP i Možemo bili u prilici formirati vladu. Pa taj zbroj zajedno je jednak onome otprilike koliko HDZ ima sam. Malo bolje pogledajte i vidjet ćete da to nije ni približno tako, ali činjenica je da po zadnjem istraživanju javnog mnijenja koje je, kao što sam rekao, objavljeno u nedjelju, ako ćemo se već baviti rejtingom, bila bi formirana u Hrvatskoj lijeva vlada. Na meni je da prvo dovršimo procese koji su u tijeku u SDP-u, a onda osiguramo da se i taj rejting popravi, iako je u konačnici rejting samo broj koji se s vremena na vrijeme objavljuje u medijima, koji mi naravno u političkim strankama itekako pažljivo čitamo i proučavamo, a ono što je najvažnije je uvjeriti ljude da toga dana, te nedjelje kada će se održati izbore, prije svega na te izbore izađu, a onda zaokruže one koji su im dali najveće povjerenje da će Hrvatsku u razdoblju koje predstoji voditi u pravom smjeru. E to je ono na što sam fokusiran i zato radimo ovakve stvari s kojima smo počeli prošlog vikenda, zato ćemo kontinuirano građanima predstavljati neke naše ideje, vizije i politike kako popraviti i funkcioniranje sustava u Hrvatskoj, ali puno važnije kako ćemo popraviti kvalitetu života u ovoj zemlji. Jeste li požalili u ovih manje od godinu dana što ste preuzeli SDP? Pa, kao i u svakoj stvari u životu, kao i u svemu što sam do sada radio, bilo je dana kad sam bio sretniji, bilo je dana kada sam bio manje sretan. Ali recimo ovu subotu, kada sam slušao svoje kolege kako dobre stvari rade u svojim jedinicama lokalne samouprave, gdje su dobili povjerenje građana da obnašaju dužnosti gradonačelnika, načelnika ili župana, tada sam bio itekako sretan. A što se dogodilo na sjednici predsjedništva kad ste ustali, otišli i
navodno usmeno rekli da dižete ruke od svega, da dajete ostavku, pa je Biljana Borzan onako blagonaklono to prokomentirala neispavanim ocem male bebe. Malo prije ste me pitali što je Davor Bernardić govorio na zatvorenom sastanku, pa sam vam rekao da se zatvoreni sastanci ne komentiraju. Tako ne komentiram ni ovaj. Ako dobro, ću javno, je li točno da ste u jednom trenutku ako ću javno govoriti, bili spremni napustiti tu poziciju? Ako ću javno govoriti o onome što bilo tko od nas koji smo članovi tijela stranke govori na tim tijelima, onda ta tijela prestaje biti prostor. Ne pitam vas za druge, pitam vas za vas osobno. Ne. Ono što se govori na zatvorenim sastancima ne komentira se u javnosti. Međutim, ono što se komentira u javnosti... Ali ovo je već komentirala Biljana Borzan. Dakle, potvrdila je da se to dogodilo. Dakle, ovako. Reći ću vam najjasnije što mogu... Bolje vam je reći što je bilo nego izbjegavati odgovor. Možemo provesti, ako je već u javnosti izašlo. Možemo provesti ovu emisiju samo na ovoj temi. Moj odgovor će biti uvijek isti. Ono što je bilo na zatvorenom sastanku za mene ostaje na zatvorenom sastanku. Međutim, ako me pitate da li sam u bilo kojem trenutku spreman, ako vidim da stvari ne idu u dobrom smjeru, ako to moji kolege od mene zatraže, moji najbliži suradnici, oni s kojima radim, ako vidim da je moj ostanak na mjestu predsjednika SDP-a postao prevelik teret za SDP i štetimo, u tom trenutku ja ću otići i oko toga neću praviti problema. I to je ono što ne je... Ne vidite još za... taj trenutak? Mislim da još nije taj trenutak. A jeste spremni odraditi mandat do kraja i pripremati SDP za iduće izbore za 3 godine? Ne bih bio ovdje i razgovarao s vama da to nisam. Dobro, idemo dalje. Na druge teme, toliko za sad odnosimo u SDP-u. Je li vam možemo partner ili konkurent? Malo biste rekli, Hrvatska bi imala lijevu vladu, očito ih doživljavate kao partner. Ali s druge strane, oni rastu dok vi padate, činjenica je da love u vašem biračkom tijelu nekadašnjem. Kada imate dvije lijeve stranke, onda je normalno da je njihovo biračko tijelo blisko i isprepleteno. Ako pogledate jedinice lokalne samouprave gdje smo se našli u poziciji da zajedno formiramo vladu, bilo u Zagrebu gdje smo mi podržali njihovog gradonačelnika ili u Rijeci gdje su oni podržali našeg ili u nekim sredinama gdje smo jedni i drugi pogledali, odnosno podržali treće osobe, onda je jasno da mi postajemo partneri, a ono što mi je posebno drago je reći da u sredinama gdje surađujemo je ta suradnja dobra i u Zagrebu i u Rijeci. I naravno, prije nego što me to upitate, reći ću vam sam, kao i svakoj suradnji koja je nova, uvijek tu postoji nekih dječjih bolesti, ali mi je izuzetno drago da vidim da svugdje, na svim razinama, postoji ogromna volja za razgovor i rješavanje tih problema u jednom kvalitetnom konsenzualnom tonu. Kako biste ocijenili evo prvih 100 dana Tomaševića na čelu grada Zagreba? Ocijenio bih dobrim. Usprkos ovim izazovima s otpadom, izazovi gdje, s otpadom, gdje ga član vašeg zastupničkog kluba Renato Peteka, govori se i budući član SDP-a, vrlo oštro kritizira. Dakle, kada govorimo o situaciji u Zagrebu, a gotovo identična situacija je i u Varaždinu, nemojmo to zaboraviti, nije samo Zagreb taj koji se našao u tom problemu, imamo uteg toga da ljudi koji su dobili povjerenje građana u dosadašnjim mandatima u Čehoku, Varaždinu ili Bandić u Zagrebu, jednostavno bolila ih je briga za taj problem. I vi danas imate situaciju da u 100 dana morate riješiti nešto što netko nije rješavao godinama. Te probleme je jako teško riješiti sustavno kada imate vremena, a zamislite kako onda kada se nalazite u cajtnotu. Dakle, zadovoljan sam onime što vidim. Kolega Petek je duboko u gradskoj politici i ja njegove kritike smatram pozitivno intoniranim, smatram ih konstruktivnim i smatram ih onim tipom kritika koje idu za time da se nešto poboljša. Ali te kritike dolaze i uzajamno. Dakle, kada vi sjednete na neki sastanak sa nekime i kažete mu ja bi ovo napravio ovako, ovako jer mislim da je tako bolje i to je jedan vid kritike. I takvih kritika će biti jer to je suradnja. Suradnja koja počiva na povjerenju i suradnja koja počiva na zajedničkom cilju, a on je jasan, da Zagreb bude bolji. Pitam vas to zato i zato sam vas pitao je li vam možemo partner ili konkurent, što postoje zapravo ocjene da SDP u toj koaliciji u Zagrebu s figom u džepu i da zapravo će činiti sve da rejting možemo padne.
Uopće ne znam da li je to pitanje, da li je to konstatacija ili što li je. Ja sam vam prepričao, dakle, da li vi mene pitate ocjene. Jesmo li... Ne, ali recite mi, da li me pitate jesmo li u Jeste Zagrebu... Jeste li s figom u džepu? Ne, da, naravno nismo. Da ćete reći da niste. Naravno da ću reći da nisam, zato što je to istina. Između ostalog, vi morate znati da sam ja u stranci trpio dosta žestoke kritike zbog toga što sam inzistirao na ovoj koaliciji. Mm-hmm. Koalicija u Zagrebu, s obzirom da je gradska organizacija raspuštena, je bila predmet rasprave i odlučivanja na predsjedništvu stranke. Predsjedništvo SDP-a je donijelo odluku da u tu koaliciju idemo, a donijelo je na moj prijedlog i ja sam iza toga čvrsto stao. Čak sam se sa jednim vašim kolegom dosta žustro i posvađao kada smo prije izbora govorili o tome, kada sam vrlo jasno rekao da meni najvažnije u Zagrebu, da na čelo Zagreba dođu ljudi koji su spremni otvoreno i pošteno voditi ovaj grad, a da mi onda sekundarno iz koje političke opcije dolaze. Zbog toga sam naravno kritiziran od svojih kolega i mogu reći i opravdano, ali stojim kod toga. Mi moramo mijenjati pogled našeg društva na politiku. Bitno je da politika i političari rade ono što im je posao, a to je da ostvaruju preduvjete da građani bolje žive, da rješavaju njihove probleme. I upravo zato smo sa Možemo u koaliciji u Zagrebu i upravo zato ćemo dati apsolutno sve od sebe da ova priča uspije i da Zagreb za 4 godine bude daleko bolji, daleko sređeniji, daleko uređeniji, daleko bolji nego što je bio do sada. I to je naš cilj. Može li predsjednik vlade Andrej Plenković mirno spavati svaku večer uz ovakvu oporbu? Dakle, imate svađe u SDP-u, imate raskol u Domovinskom pokretu sa Škorom. Čini se zapravo da ga nitko ne ugrožava, da može mirno ove 3 godine do izbora ploviti. Slična pitanja su doživljavali mnogi moji, gotovo, u stvari svi moji prethodnici na mjestu predsjednika SDP-a, pa ne samo kolega Bernardić, nego i Zoran Milanović i Ivica Račan. Na kraju se ispostavilo da je to samo jedan trenutak, a da je izborni ciklus malo dulji i da je konačna odluka o tome može li neko mirno spavati ili ne one subote na nedjelju, one nedjelje na ponedjeljak kada su izbori. Međutim, da sam ja na mjestu gospodina Plenkovića, ja definitivno ne bih mirno spavao, prije svega zato što on naprosto dopušta da Hrvatsku vodi stihija. I tu više sad nije stvar niti oporbe, niti bilo koga drugog. Činjenica je da se procesima u ovoj zemlji naprosto ne upravlja. Daću vam samo jedan primjer. Na proljeće su hrvatskim bolnicama obustavljene isporuke lijekova. Skandalozno. Potpuno neprihvatljivo. Nešto što se u ratu ne bi smjelo događati. To ono svakih dana imamo pregovore s drogerijama, da. Rečeno je da je pripremljena jedna platforma reforme zdravstva koju je navodno Beroš dao Plenkoviću i navodno i ovaj drži u ladici. U međuvremenu što se dogodilo? Silne milijarde smo upumpali u sustav, evo dugovi se opet gomilaju i pitaj Boga da li će nas za mjesec ili dva opet dočekati situacija da bolnice ne mogu podmirivati svoje obveze. A mi nemamo niti natruhe, mi nemamo niti najave, mi nemamo niti jedne jedine riječi da je vlada napravila bilo što da se ta reforma provede. I to je ono zbog čega netko koji je na čelu takve vlade ne bi trebao mirno spavati, jer naprosto ne radi svoj posao. Je, ali treba oporba možda tu više glavobolje stvarati nego što do sada uspijevate mu stvoriti, jer čini se da je zapravo bezbrižan i poprilično sam uvjeren u vođenju te vlade. Evo, prokomentirajte mi činjenicu da godinu dana, nešto manje nakon što je donesen zakon o obnovi Zagreba od potresa, kojeg ste i vi podržali, u vladi su odjednom shvatili da je on neprovediv. Naravno da smo ga podržali jer smo tada vrlo jasno rekli. Ovaj zakon nije onako dobar kao što bi trebao biti. Ovaj zakon ima jako puno rupa, ali je bolje ikakav zakon nego nikakav. Malo mi je žao što neki od problema koji su danas otkriveni i vlada njima šokirana su problemi na koje smo mi ukazivali tijekom saborske rasprave. Na druge smo ukazali na zimu, na proljeće ove godine, to je pogotovo nakon potresa na Baniji, problem nezakonito izgrađenih zgrada. Uputili smo prijedlog za izmjenu zakona o postupanju sa nezakonito izgrađenim zgradama kojeg je vlada odbila. Znate što su tada napisali u obrazloženje? Da bi omogućavanje legalizacije onima kojima su kuće srušene u potresu bilo dovođenje tih ljudi u povoljniji položaj. Bez obrazlog, samo takav. Dakle, vlada je jednostavno bila gluha
na sve kritike oporbe. U stvari, čak što više, nekad mi se čini da kad iz oporbe ukažemo na nešto, onda oni, ko ono nadureno dijete, to namjerno ne žele napraviti jer smo ih mi upozorili na problem. To se sada događa sa Zakonom o obnovi. Zakon o obnovi treba velika izmjena. Mi smo još u 6. mjesecu uputili jednu interpelaciju gdje smo pobrojali probleme sa Zakonom o obnovi i naprosto od Vlade očekujemo da ih počne rješavati. One prijedloge koji dođu iz Vlade Republike Hrvatske, koji su konstruktivni, koji idu na poboljšanje postojećeg stanja, mi ćemo podržati. Naravno, svaki put ćemo dodati i svoje sugestije kao što smo ih davali više puta i kada se donosio zakon i kada se zakon mijenjao. Jedna od tih sugestija je bila primjerice da se napravi, ako već ljudi moraju za konstruktivnu obnovu snositi onih 20%, onda nek se to stupnjuje, pa da ipak tih 20% ovisi o primanjima ljudi, a da ne bude samo ili imaš pravo ili nemaš pravo na sufinanciranje. To su neke stvari na kojima ćemo inzistirati. Mislim da je vrijeme da raspravimo i pitanje. Ali je uistinu trebalo godinu dana da se shvati da se ne mogu riješiti imovinsko-pravni odnosi? Upravo sam vam rekao da smo mi na to upozoravali još tijekom rasprave u Saboru kada se zakon donosio. Dakle, ne, nije trebalo godinu dana da se shvati da su imovinsko-pravni odnosi problem. Ali imate još jednu drugu stvar. Pazite sad, šta mislite? Da li su svi objekti koji su pogođeni potresom bili nelegalni? Pa naravno da nisu. Velika većina je što legalna od početka, što legalizirana, a objekti građani, čini mi se, prije 67. godine se smatraju legalnim objektima. Takvi su dosta teško stradali u potresu. Sljedeće pitanje, da li mislite da baš svi objekti koji su stradali u potresu imaju problema sa imovinsko-pravnim odnosima? Pa naravno da nemaju. Ovo je samo izlika za jedan problem. Međutim, Vlada nije bila u stanju osigurati obnovu niti za one objekte koji su legalni, i za koje imovinsko-pravni odnosi nisu problem. Kako komentirate da se na Baniji krenulo prvo s ovim najmanjim štetama, sa zelenim naljepnicama? Pa, to uopće ne komentiram. To je, nažalost, nešto što se često događa u našem društvu, da prvo ideš rješavati ono što ti je najlakše, a teže probleme ostavljaš za kraj. Kaže premijer, doći i ovi na red. Doći i ovi na red, je. A dok vlasnici tih objekata, dok ti stanari stoje u kontejnerima, gospođa Branka Bakšić-Mitić je danas govorila kako izgleda život u tim kontejnerima na 15 kvadratnih metara na plus 40 ljeti. Pitaj Boga na koliko zimi, koji prokišnjavaju, gdje smo se mi morali za ljude koji u Zagrebu još uvijek žive u tim kontejnerima rukama i nogama boriti da im država financira režije, jer su nekim ljudima koji se naravno u kontejneru bez izolacije moraju grijati na struju, prošle godine u 12. mjesecu došle razlike od po nekoliko tisuća kuna. Drugi problem koji prijeti onako nad glavama građana su ovi prešutni minusi na tekućim računima. Premijer najavio razgovore s bankama, hoće li imati tu vašu podršku i kako izbjeći da sad tisuće i možda deseci tisuća građana ne postanu ponovo žrtve ovrha i ne padnu u neke blokade? Ako rješenje koje će Vlada Republike Hrvatske ponuditi bude išlo za time da se uvjeti za prešutne minuse usklade sa onima koji su predmet ugovora, znači nazovimo ih redovni, iako je ovo 95% minusa, ako bude išlo za tim, ako bude išlo za regulacijom koja će osigurati da građani koji se nalaze u tim situacijama imaju mogućnost izlaska, ako ćemo ići za time da se kamate ograniče, ako ćemo ići za time da se spriječi mogućnost prodaje tih potraživanja banaka trećim osobama, onim famoznim agencijama za utjerivanje dugova, onda će Vlada za to dobiti našu podršku. Ako se problem bude rješavao kao što se primjerice rješavao moratorij na ovrhe, gdje je moratorij na kredite, gdje je Vlada to prepustila dobrovoljnoj odluci banaka, pa su banke za to razdoblje zaračunale sasvim finu kamatu i još lijepo zaradile, onda takvo rješenje sigurno nećemo podržati. Ovaj što predlažu banke da se to zatvori kreditima s visokom kamatom na 12 rata, zatvaranje toga sa kreditima, sa visokom kamatom na 12 rata je naprosto smiješno. Banke će na tome zaraditi, a s druge strane ljudi će ostati bez tog minusa i pitanje je kakve će to posljedice imati po hrvatsko gospodarstvo. Osobna potrošnja je jedna od najvećih sastavnica našeg brutodruštvenog proizvoda i ako ona padne,
onda je pitanje šta će biti sa našim BDP-om koji se evo na jedvite jade oporavlja u odnosu ne na kriznu 2020. nego na predkriznu 2019. godinu. Idemo kratak predak, samo jedna minuta, pa nastavljamo presing. Moj gost je predsjednik SDP-a Peđa Grbin. Ostanite s nama. Moj gost večeras je predsjednik Socijaldemokratske partije Peđa Grbin. Vlada je najavila da će ukinuti potpore za očuvanje radnih mjesta, potpore za plaće ugostiteljima od idućeg mjeseca, odnosno za rujan će dobiti zadnju. Razlog je jer su sad otvoreni, mogu raditi ugostitelji. S druge strane kažu, velike su gubitke imali u ovih 18 mjeseci, trebaju im i dalje potpore. Kakav je vaš stav prema tome? Dakle, moj stav je da smo mi sa tim politikama potpora uvelike pogriješili, glavinjalo se, ljudi nisu znali šta će, kada će. Ali jedan od najvećih problema koji je stvoren poduzetnicima u Hrvatskoj je bio što su se mjere uvodile od danas do sutra. Znači, vi pripremite aktivnosti u jednoj gospodarskoj grani za vikend i onda u petak saznate da ćete u subotu biti zatvoreni. Nakon što ste nabavili robu, nakon što ste se pripremili. Dakle, kada govorimo o potporama gospodarstvu, činjenica je da se država trenutno zadužuje po daleko nižim kamatnim stopama nego što to mogu gospodarstvenici ili građani. Činjenica je da mi trebamo održati gospodarski rast. Činjenica je da u ovom trenutku sa zatvaranjem ovih prešutnih minusa prijeti velika opasnost na to hoće li građani moći kupovati pa i osnovne živežne namirnice, što s jedne strane direktno utječe na kvalitetu njihovog života. Ali ako to gledamo sa stanovišta države, postavlja se pitanje održivosti i poreznog sustava i svega ostalog što počiva na osobnoj potrošnji građana. I onda u takvom jednom nezgodnom trenutku još ići i sa ukidanjem mjera potpore pojedinim gospodarskim granama, a da nismo sigurni da ćemo sutra uvesti novi lockdown, mislim da je to krivo. Mislim da je ovo trenutak... A čini se da vlada sigurna da neće biti novog lockdowna? Pa mislim da vlada u to ne može biti sigurna. Da, jer idu na otvaranje, evo... Što vi mislite? Neki poput Milanovića smatraju da treba ukinuti sve restrikcije jer kaže tko se želi cijepiti može se cijepiti, tko ne želi neće i idemo se vratiti u normalu. Kakav je vaš stav? Nisam dovoljno stručan sa epidemiološkog stanovišta da bih vam sada mogao odgovoriti na to pitanje. Ljudski mogu razumjeti takve stavove jer je i meni kao i vama dosta i tih maski, maskica, dosta je čekanja redova da li možeš ući u dućan ili ne možeš, dosta nam je svima tih mjera. Ali kada gledate brojke zaraženih, umrlih ljudi na respiratoru koje rastu, postavlja se pitanje da li će taj pomalo opušteni stav moći zaživjeti u praksi. Pa smatrate da, li da onda stožer i vlada lutaju ponovno? Ma stožer i vlada lutaju od prvog dana. To je činjenica. Mi smo koliko? 3 puta pobjedili koronu. Ili bila je najave da ćemo imati, kako je ministar Beroš govorio, pametnu upotrebu COVID potvrda. Sad se od toga odustalo. Evo, treba vam večeras na poljudu da gledate nogometnu reprezentaciju, ali ne znam gdje vam još drugo treba. I praktički ni za što drugo. Dakle, uveli smo među prvima te COVID potvrde. Na kraju smo ih koristili na možda 1/10 onoga za što su se one mogle koristiti. Činjenica je da nema neke jasne politike. Činjenica je da se luta. Činjenica je da je to prepušteno stihiji, pa nek bude što bude. Moram vas pitati kad govorimo o... Meni nije jasna ta politika, ali kad me pitate hoće li biti dodatnih restrikcija, ja mislim da vam nitko ozbiljan to u ovom trenutku ne može odgovoriti. Jer zamislite situaciju, da se ni znanstvenici ne slažu tu. Naravno. Da. Ali zamislite situaciju da sutra ponovno imamo brojke od 3 ili 4 tisuće zaraženih sa stotinjak mrtvih. Događa se u Srbiji već 4 tisuće dnevno. Pa zato i govorim. Zato što to nije nešto što sam izvukao iz glave, nego nešto što se događa u zemljama koje su u našem okruženju. Ako smo vidjeli cikluse do sada, više manje, negdje je bilo mjesec dana prije, drugdje je bilo mjesec dana kasnije, ali više manje u svim zemljama stvari su se događale
bila jako slično. I posljedica je uvijek bila kad bi se pojačano zatvorilo, onda bi se zaraza na neko vrijeme smirila i onda kad bi se otvorili, opet bi se razbuktala. Ja doista ne želim da to postane ciklus u kojem živimo, jer mislim da ćemo svi izluditi. Ali treba nam daleko sustavniji pristup od ovog kojeg imamo i treba nam vlada koja barem drži neke opcije otvorenima. Ako ni zbog čega drugog, ali gledajte, još morate priznati, ipak lakše biti u oporbi. Vlada i stožer su taj koji moraju od dana do dana, od mjeseca do mjeseca donositi mjere, ali moram vas pitati nešto što se tiče... Ali dopustite mi da vam odgovorim za ovo. Mi smo vladi ponudili da oko ovoga podijelimo odgovornost, vlada nije htjela. Od prvog dana krize, ponudili smo vladi podijeljenu odgovornost, što bi možda bilo i lakše. Jer ako bi građani vidjeli da na razini vođenja i upravljanja državom postoji konsenzus, onda bi možda malo i lakše prihvaćali te odluke koje se donose, a neke bi možda bile malo više balansirane. Međutim, mi se sad moramo posvetiti jednoj drugoj stvari, a to je kako osigurati da se građani cijepe. Mi smo počeli govoriti o trećoj dozi cjepiva, a nama gotovo polovina stanovništva nije primila niti prvu. E, to je najveći problem. Kad govorimo o državnim potporama, moram vas pitati za slučaj vašeg kandidata za gradonačelnika Dubrovnika Ivana Tropana, koji je zajedno sa svojim ocem optužen da je od početka svojim radnicima uzimao te potpore. Kako se to može dogoditi jednoj socijaldemokratskoj stranci? S obzirom da je taj postupak u tijeku, s obzirom da možda baš i nije sve tako kako je prikazano u prvim izvješćima, suzdržao bih se komentara, osim onog što ću reći. Ako to doista ispadne da je bilo ovako kako je u prvom valu obaviješteno u policiji, onda je to nešto što je potpuno neprihvatljivo. Što, mislite da nije tako? Imate informacije da nije baš tako? Pa gledajte, imate s jedne strane policiju koja tvrdi da se to dogodilo, imate kolegu koji tvrdi suprotno. U ovom predmetu nemate još optužnicu državnog odvjetništva, imate znači tek radnje, tek istragu koja bi trebala utvrditi što se tamo sve dogodilo. Imate zahtjev za određivanje pritvora kojeg sud odbija jer smatra da nema uvjeta. Dakle, mislim da je prerana faza da se čovjeka odmah osudi za nešto o čemu se radi. Ali, kažem, čim ako se je da to, su bile izjave nekih radnika, ako je taksista, to, nešto slično, ali dobro. Ja nisam nisam siguran je li kolega Tropan odgovorna osoba ili je to bio njegov otac. Dakle, sada ulazim toliko duboko u meritum tog predmeta što dobro, ne bih... Dobro, moram se vas pitati kad je riječ o državnim potporama, je legitimno je to pitanje, nešto što je onako bilo iznenađujuće? Legitimno je pitanje i stav je vrlo jasan. Ako se pokaže da je to istina, takvoj osobi ne da nije mjesto u SDP-u, nije mjesto u politici. Kad govorimo evo, da se tek treba utvrditi, osvrnimo se malo na pravosuđe, hoćete li podržati Radovana Dobronića za predsjednika Vrhovnog suda? Preksutra je sjednica odbora za pravosuđe gdje će svi kandidati izložiti svoj program i odgovarati na pitanje članice i članova odbora za pravosuđe Hrvatskog sabora. Mislim, ali program je već objavljen, vidjeli smo. Mislim da je ipak legitimno u ovakvoj situaciji pričekati da vidimo kako će kolege odgovoriti na neka pitanja, jer i to je nešto na temelju čega ćemo utvrditi svoj stav. Ali evo, predsjednik je već njega odabrao. Ne dopuštate mi da završim misao. Pa ne uspijeva dobiti odgovor, pa onda mora. Pa zato što neki odgovori se baš ne mogu sažeti u da ili ne. Dopustite, politika nije, barem za mene, ne može biti da ili ne, da se baš na svako pitanje može dati odgovor u jednoj riječi. Ovdje, moj odgovor je sljedeći. Čućemo sve kandidate, nakon toga ćemo donijeti, da tako kažem, završnu odluku. Međutim, na temelju onoga što smo do sada vidjeli od suca Dobronića, a više od njegovog programa, ja cijenim njegov rad. Mislim da je to osoba koju bi trebalo podržati za predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Reći ću vam i zašto. Zato što je to čovjek koji je pokazao da ima veliko pravno znanje, ali onda nešto još važnije. On je to pravno znanje sa jednom ljudskom profesionalnom hrabrošću primijenio u jednom od najvećih sudskih postupaka koje je Hrvatska vidjela, a to je slučaj Franak. Dakle, čovjek je pokazao da zna svoj posao i da ga je spreman raditi, čak i kad postoje ozbiljni medijski i vanjski pritisci na njega, kojeg su banke kontinuirano vršile tijekom cijelog tog postupka. Kako gledate ako na djelovanje odolio, predsjednika? Onda mislim da će znati odoliti na brojne druge pritiske s kojima bi se mogao suočiti kao predsjednik Vrhovnog suda. Kako gledate na djelovanje predsjednika Milanovića? Ima li dalje podršku SDP-a? Je li izdao dio lijevih birača? Evo, samo zadnji primjer gdje govori da nisu svi oni koji su osuđeni u Hagu ratni zločinci, pa je konkretno naveo generala HVO-a Milivoja Petkovića, koji je evo jučer sam priznao sve zločine, ne bili
bio pušten ranije iz zatvora. Zašto se petlja u odluke haških sudova? Ja nisam glasnogovornik predsjednika Republike. Ali podržavate li to? Pitao sam ga, ima li vašu podršku? Ne, vi ste mene pitali zašto se petlja u te odluke i na to vam odgovaram. Da. Nemam pojma zašto se petlja u te odluke, niti imam namjeru to objašnjavati. To je pitanje koje ćete uputiti njemu, barem on. Često ali pitao sam vas istupa, ima li dalje podršku SDP-a. Barem on često istupa, pa svi novinari imaju prilike postaviti mu pitanja i na njih dobiti vrlo opširne odgovore. On podršku SDP-a ima za one stvari koje radi, koje ulaze u njegov ustavni opis dužnosti, kao što je recimo postupanje oko Vrhovnog suda. Oko svih stavova sa predsjednikom Republike Zoranom Milanovićem, naravno da se ne slažem. Bilo bi čudo. Mislim da je jedina osoba s kojom se 100% slažem sam ja. Nećete se slagati ni oko ove najnovije inicijative, ako je točno, pa nam pojasnite da se smanji broj županija na 7. On je protiv toga. Je li to sad nova politika SDP-a? Dopustite mi da odgovorim prvo na pitanje koje ste mi postavili. Mm-hmm. Apropo Haga, ja smatram da oni koji su pred sudom osuđeni za ratne zločine, jesu ratni zločinci, bez obzira na njihovu nacionalnost, da pače ja oko toga nemam dvojbe. A što se tiče ove inicijative, inicijativa koju je SDP pokrenuo nema veze sa Zoranom Milanovićem, ima veze sa ovom državom, ima veze sa našim društvom. Zašto govorimo o potrebi racionalizacije županija, koja nije samo pitanje u broju, nego je pitanje njihovih ovlasti i fiskalnih kapaciteta? Zbog jednog banalnog primjera. Dolazim iz županije koja je gospodarski jedna od najrazvijenijih, ako ne i gospodarski najrazvijenija. Dolazim iz županije koja ima najveći BDP po glavi stanovnika, tu je negdje uz ili malo iza grada Zagreba. Ta županija nije u stanju sama, bez pomoći države i bez pomoći grada Pule, isfinancirati izgradnju i obnovu opće bolnice, koja je, po našem sustavu lokalne samouprave, nadležnost te županije. Dakle, najbogatija regija Hrvatske u sadašnjem sustavu ne može sama bez pomoći države raditi ono zbog čega je osnovana. Do čega onda dolazimo? Dolazimo do jednog državnog sustava korupcije gdje samo one županije koje uspijevaju se ogrebati kod ministarstva za financiranje nekih projekata mogu biti uspješne, a ostale su prepuštene stihije i prepuštene same sebi. E sad vi zamislite. Ima to veze s tim što HDZ nikad nije bio na vlasti u vašoj županiji? Govorimo o Istri. Potpuno ste krivo shvatili. Dakle, govorite da spominjete korupciju, spominjete državu, ministarstvo. Spominjem to da je sustav županija kako je postavljen prisilio županije da za bilo koji veći projekt moraju tražiti potporu i suport države. To državu stavlja u poziciju da unatoč tome što smo mi nominalno koliko toliko decentralizirani, mm-hmm, i dalje ima ključnu ulogu u svim većim projektima u našem društvu. To nije normalno. Hrvatskoj je potrebna decentralizacija koja će prenijeti ovlasti, ali i odgovornost. A onda ne možemo govoriti o tome da će ovako rastjepkani sustav u kojem imamo županije koje imaju debelo manje od 100.000 stanovnika biti u stanju iznijeti one velike projekte koji su im po tom našem sustavu stavljeni u nadležnost. Jeste li spremni ići do kraja s tim programom? Jer to do sad nije bio program SDP-a, budimo iskreni. Most se zauzimao za manji broj županija. Vi sad ako predlažete 7, to je 3 puta manje. Znate da je to vruć krumpir, znate da nijedna županija baš ne želi biti ukinuta, da će se pojaviti problemi ako Dalmacija, ove 4 županije, bude jedna županija, hoće li sjedište biti Split ili Zadar, tako dalje. Jeste li spremni ići do kraja s tom politikom? Upravo u ovome što ste malo prije rekli da SDP do sada nije bio spreman uhvatiti se u koštac sa takvim problemima, možda i leži naš sadašnji pa i rejting, mm-hmm, i položaj u javnosti. Da, možda nismo bili dovoljno spremni, ali to je jedna od stvari koju želim mijenjati. Mi govorimo o tome da želimo reformirati zdravstvo, jel tako? Županije su jedan od nosioca sustava zdravstvene zaštite u Hrvatskoj. One to ne mogu ispunjavati. Ako ne osiguramo županijama te kapacitete, onda svaka reforma zdravstva je u startu osuđena na propast. Jel želimo reformu obrazovanja? Želimo. Županije su nosioci sustava osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja koji u jednoj mjeri dijele sa velikim gradovima. One to teško financiraju. I mi onda imamo ogromne razlike
Pa uopće nije isto da li si ti učenik u Zagrebu, Rijeci ili u nekim drugim dijelovima Hrvatske. Koje ćete imati kriterije? Kako hoće to biti povijesne regije tipa Dalmacija, Slavonija, sjever Hrvatske? I evo konkretno pitanje za vas iz Istre. Hoće Istra u vašem prijedlogu ostati zasebna županija, što oni silno žele i nikako ne bi htjeli da budu nekakva riječka županija? Dakle, ono što u ovom trenutku ne mogu dati odgovor i ne želim dati odgovor je kako bi ta karta izgledala. Reći ću vam zašto. Zato što to mora počivati na objektivnim kriterijima. Ja to ne želim izvući iz glave i to prezentirati kao svoju ideju. Ne, to mora počivati na objektivnim kriterijima. To prije svega moraju biti zaokružene cjeline. To moraju biti cjeline koje ipak imaju određenu povezanost. Moraju biti prometno povezane cjeline. Moraju biti cjeline koje će moći funkcionalno djelovati. Povijesno spomenuli smo da mora postojati i nekakav regionalni identitet, ali prije svega u podlozi toga moraju biti jasni financijski pokazatelji. Dobro, vi i naravno kao treba nam novi popis netko iz Istre, stanovnika. Želite li da Istra ostane zasebna županija? Mislim da ako Istra u tom sustavu može ispunjavati sve ove uvjete koje sam postavio, prije svega da može iznijeti projekte koji bi bili u zadaći lokalne samouprave, onda da. Ali samo ako to može. Ali da nešto zadržimo kao regiju samo zbog imena, pa da poslije to sve ostane visiti u zraku, to nema smisla. I to je za svaki kraj. Aha. I bez obzira da li sam ja iz Istre, da li sam ja... Znači kriterij jednak za sve, pa koga prođe, prođe. A je li bilo što drugačije ispravno? Dobro. Ima li to veze zapravo s onom idejom profesora Koprića? On je tu negdje na tom tragu. Pa nije to samo ideja profesora Koprića. A on je već iznio neški i bivši predsjednik Republike, da. Profesor Josipović je imao slične prijedloge. Mislim, ja sam kod profesora Koprića bio i seminarist na faksu, pa možda od tu vučem neke korijene. Međutim, to je nešto što se kroz hrvatsku raspravu u hrvatskom javnom prostoru provlači već dugi niz godina. Jer naprosto nisam upoznao nikoga tko smatra da je postojeći sustav regionalne i lokalne samouprave dobar. Znači, nisam upoznao nikoga. Bilo načelnika, bilo gradonačelnika, bilo župana koji smatra da je ovo kako je sada postavljeno dobro. Svi smatraju da u ovom sustavu treba napraviti određene promjene i kada počnete pričati sa ljudima vidite da su te promjene brojne. Ali u konačnici ono na što se svodi je da ovako rascjepkane županije i ovako rascjepkane općine naprosto ne mogu izvršavati one svoje zadaće. Mi imamo neke manje jedinice lokalne samouprave, pogotovo u nerazvijenijim krajevima Hrvatske, gdje ti je općina praktički najveći poslodavac u tom kraju. Da, nisam uopće ulazio u općine, to je tek... Dakle, čudan broj, mislim, općine i gradova zajedno da je 555. Pitajte građane. Da. Građani smatraju da to treba promijeniti. To, pitajte poduzetnike. To je, mislim, puno manji problem od županija će biti. Ne, ali gledajte dalje. Pitajte općina. Poduzetnike. Poduzetnici smatraju da im je ovaj sustav lokalne i regionalne samouprave zapreka. Pitajte ljude koji u njemu rade. Svi će vam pobrojati što ne funkcionira i što ne mogu napraviti. Dobro, to smo vidjeli kad su trebale propusnice između općina, pa smo vidjeli da neke nemaju ni bankomat, ni benzinsku postaju. Vrijeme nam curi. Još imamo nekoliko tema, neke moram i preskočiti, bit će prilike. Moram vas pitati za medije. Ide izbor novog ravnatelja HRT-a. Još ne znamo tko su kandidati, ali kako općenito gledate na cijeli ovaj slučaj s bivšim ravnateljem koji je evo još uvijek u istražnom zatvoru? A čovjek naprosto ne zna što bi rekao. Mislim, to je samo još jedan pokazatelj koliko je korupcija dubok problem hrvatskog društva i koliko ćemo morati raditi da ga riješimo. Treba li mijenjati zakon o HRT-u, odnosno vratiti ga tamo prije nego SDP-ova vlada ga promijenila i omogućila vladajućoj većini da sama imenuje ravnatelja? Sjećate se prije, trebao dogovor s oporbom. Što se tiče toga, naravno, treba početi od priznanja svojih grešaka. Mislim da je to nešto o čemu bi trebalo razgovarati i smjeru u kojem bi trebalo krenuti, ali ono što je zanimljivo, najveći kritičari te izmjene tog zakona bili su upravo iz reda HDZ-a. Evo ih već 6 godina upravljaju tim resorom, ali nije im palo na pamet da naprave promjenu koju su kad su bili u oporbi zagovarali. Da. Međutim, još više od toga treba mijenjati neke druge zakone. Mi sad imamo situaciju sa koncesijom za Radio 101. Evo upravo sam vas to htio pitati. Dakle, mi imamo situaciju... kako komentirate upravo taj događaj s obzirom na izjave Miroslava Kutle
da je riječ o njegovom medijskom kartelu koji mu je otet. Dakle, on javno priznaje postojanje kartela, prikrivenog vlasništva i da na sve to ministrica kulture odmahuje rukom i kaže, ja sam si dao vijeće malo je nezavisno truda. Regulatorno tijelo, a to vijeće je izabrao Sabor. Tako, ja sam si dao malo truda i pogledao sam mrežu, ne mogu se sad sjetiti točno kako se zove gospodin koji je direktor tog koncesionara za Radio 101. Gospodin Juriš Kačunić. Tako je. Pogledao sam mrežu radijskih postaja gdje je on bio uključen, pa to je ono, skoro sve veće, osim servisa HRT-a. Sve, gotovo u svakoj drugoj se na ovaj ili onaj način dodirnuo i čini mi se da je u tom dijelu regulativa zakona manjkava. Regulativa ne uzima u obzir da povezanost ne mora nužno biti direktna, da netko ima udio u drugome. Tvrtke kćeri i stvarni vlasnici su jedan od najvećih problema u medijima. Mi smo rat vodili oko registra stvarnih vlasnika pojedinih poduzeća. Hoće li on biti javan, neće li biti javan, sjetite se prije 2 godine u Saboru. Ali time se Vijeće za elektroničke medije i brani, kaže u registru, je sve time čisto. Time se što učiniti? Vrlo je jednostavno. Promijeniti zakon. Zakon prilagoditi današnjim uvjetima života, taj registar postoji. Hrvatska ga je morala uvesti. Na inzistiranje oporbe taj registar je postao javan. Ako se ta odredba zakona primijeni, a odredbe zakona se primjenjuju i na način da ako se negdje dođe do promijenjenih okolnosti, koncesija se može i izgubiti i onda ga primijeniti na ovaj slučaj. Je li ministrica u pravu kad kaže da ona i vlada nemaju ništa s tim? A tko predlaže zakon? Mislim, ona misli na ovu konkretno, na rad vijeća. Ako ti kao ministar čuješ od medija, od struke, ako čuješ od vijeća za elektroničke medije koji ti govori šta je u zakonu problematično i zašto oni ne mogu postupiti onako kako bi trebali, onda valjda možeš uključiti možda na vijuge i zaključiti da tu postoji nešto što bi se dalo napraviti. A tko je pozvaniji da pripremi izmjene zakona od ministra i ministarstva koje je direktno zaduženo za to područje. Na samom smo kraju, moram vas pitati da prokomentirate i ova događaja za vikend u Crnoj Gori, prosvjede zbog ustoličenja mitropolita Srpske pravoslavne crkve. Mnogi kažu da je opasna politika srpskog sveta, upiru prstom u Aleksandra Vučića. Kako vi gledate na sve to? Gledam na to da se stvari malo drugačije nazovu, a politika je potpuno ista kao što je bila prije 30 godina. Ponašanje, kako smo vidjeli u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, na Kosovu, sada gledamo to isto u Crnoj Gori i toplo se nadam da neće završiti tako krvavo kao što je završilo kod nas. Nadam se da će Crna Gora uspjeti izbjeći sukobe. Međutim, kao što se mi nećemo miješati u unutrašnju politiku Srbije. Tako bi bio stvarno red da se Srbija ne miješa u unutrašnju politiku susjeda. A ono mislite što bi... da se miješa u Hrvatsku? Sada govorimo konkretno o Crnoj Gori, ali primijetio sam ja i Vulina kako je dolazio u Hrvatsku pa nam pametovao i slao razne poruke. Dakle, ova sada priča o srpskom svetu, mislim, previše podsjeća na nešto što smo slušali. Kako bi se Hrvatska trebala postaviti, službena diplomacija? Hrvatska službena diplomacija bi prvo trebala odgovoriti zašto oni koji su na čelu te službene diplomacije su dopustili da stranka tog Vučića uđe u EPP i sad zajedno kroje evropsku politiku. To je zašto su oni de facto ista stranka sa naprednjacima Vučića. To je prvo na što mora HDZ odgovoriti. A hrvatska vanjska politika bi ovdje trebala zauzeti jasan stav i tražiti od te zemlje da se ne miješa u zemlju koja je Hrvatskoj susjedna i koja je s nama članica NATO pakta. Dakle, mi sa Crnom Gorom smo danas itekako povezani. Ne samo zbog blizine, nego zato što smo dio istog obrambenog saveza koji bi nas trebao braniti od bilo kakve agresije koja dolazi izvana. Uskoro su izbori u Njemačkoj, nakon 16 godina Angela Merkel odlazi u političku mirovinu. Na iznenađenje mnogih vodstvo je preuzeo kandidat socijaldemokrata za kancelara, aktualni vicekancelar i ministar financija Olaf Scholz. Kako to komentirate, odnosno daje li vam to nadu možda da se taj trend i SDP-a u Hrvatskoj za 3 godine može promijeniti, da nije socijaldemokracija baš u cijeloj Europi onako u padu?
nije socijaldemokracija u cijeloj Europi u padu. Mi u SDP-u gledamo šta se događa u drugim državama. Gledamo kako naše kolegice i kolege rade svoj posao. Gledamo primjerice u Austriju kako su jako dobro, pogotovo u Beču gdje su socijaldemokrati na vlasti, uredili pitanje stanovanja i osiguranje stanova za one koji si to po tržišnim cijenama ne mogu priuštiti. Gledamo kako su naši kolege u Španjolskoj uredili pitanje platformskog rada i zaštitili radnike koji rade putem tih platformi. Gledamo, proučavamo i na temelju onoga što naše kolegice i kolege rade, krojimo i politike koje ćemo predstaviti hrvatskim građanima, naravno prilagođene našim uvjetima. Ne možeš ti nešto što je u Španjolskoj direktno preslikati u Hrvatskoj. E pa isto tako gledamo što se događa u Njemačkoj i veselimo se promjeni koja je pred vratima, jer će to biti promjena koja je bitna ne samo za Njemačku, nego i za čitavu Europu. Njemačka je najvažnija država u Europskoj uniji, ma što god tko mislio o tome, i vođenje i upravljanje Njemačkom uvelike postavlja temelje vođenja i upravljanja Europom. Ja se nadam da će na čelo Njemačke doći jedna solidarnija vlada koja će puno više biti okrenuta problemima radnika, ljudi koji žive od svog rada, kako ih rješavati. A po svemu onome što sam do sada imao prilike vidjeti u programu socijaldemokrata, to će biti upravo tako. Vidjet ćemo 26. rujna. Na kraju moram vas pitati koliko spavate s obzirom na izjavu Biljane Borzan i kako tromjesečni sin? Ne volim baš previše javno pričati o svom privatnom životu, ali kad ti se sin nasmije, svi problemi dana odlaze u zaborav i sretan si, pa i kad se probudiš u 3 ujutro. Rekli su mi kolegice s portala da vas pitam je li na vas krupan? Je. Pa moram. Je, je, je. Pa se mama buni da ima dosta velik upal u mišića kad ga nosa, a ni tati nije lako. A koliko vi pomažete, mijenjate li pelene? Koliko god mogu. Znači i pelene? I pelene. Ajde. Drago mi je, želim naravno da mali Viktor bude dobro. Hvala. I puno sreće vama s njim i u obitelji. A što će biti s SDP-om, to ćemo pratiti detaljno na N1 kao i uvijek. Naravno. Hvala vam na pozivu i pozdrav cijenjenim gledateljicama i gledateljima. Hvala vama, poštovani gledatelji. Bio ovo prvi pressing nove sezone. Vidimo se ponovno sutra u 20 sati. Gost je filozof i politički analitičar Žarko Puhovski. Doviđenja.